Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u prvu ovogodišnju svakodnevicu u 2013. Moj današnji gost je gospodin Tomislav Tomić, life coach. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i hvala što ste me pozvali. Evo, gospodine Tomić, vi se zapravo bavite life coachingom. Za neke koji možda ne znaju, što to zapravo znači? Pa, postoji više definicija life coachinga koje su trenutno praktički koriste, ali po mojem mišljenju to je proces u kojem sudjeluje coach i klijent i praktički glavna svrha tog procesa je da bi coach pomogao klijentu ostvariti pozitivne promjene u životu. Mm-hmm. Sad, postoje različite vrste coachinga, različite aspekti coachinga, ali u osnovi uvijek je tu u pitanju neka pozitivna promjena. Uvijek je pitanju neko životno poboljšanje na nekom području. Što je zapravo vas navelo da se bavite time? Pa mene je najviše navelo... Kako je krenuo vaš nekakav profesionalni put u tom smjeru? Pa prvo je krenulo da sam se negdje krajem srednje škole počeo susretati s literaturom na temu osobnog i duhovnog razvoja. I to me nekako dosta privuklo. Iako, eto, bilo mi je samo me čudno jer prije toga nisam volio nikad čitati knjige. Ali nakon eto što sam se susreo s nekoliko knjiga, nekako mi se probudila strast prema tome svemu i tako je to u biti sve počelo. Zanimljivo je da ste vi zapravo odvjetnik. Tako je. Zašto ste se prepali pravosuđa i bacili u life coaching? Pa nisam se prepao pravosuđa. Imao sam svoj ured nekoliko godina i sasvim dobro mi je išlo. U biti još mi stoji da dovršim neke poslove, imam ljude koji mi to odrađuju, ali u biti ne osjećam se više dio toga i bilo mi u jednom trenutku glupo raditi nešto što me u biti ne ispunjava i nekako besmisleno. Odlučio sam napraviti taj iskorak i reći sam sebi, ok, sad kreni sa onim što voliš. Vi zapravo učite ljude da budu sretni. Pa kako nekog naučiti da bude sretan ako on to sam ne zna? Pa, vrlo jednostavno u biti. Iako, naravno, u praksi postoje različite situacije. Ali u biti, glavna postavka life coachinga je da osoba, i to svaka osoba, u sebi ima sve resurse koji su joj potrebni da bi mogla stvoriti sretan i ispunjen život i stvoriti praktički stvarnost koja je na neki način u skladu sa najdubljim željama te osobe. Mm-hmm. E sad, coach u tom procesu, on nije neki ekspert koji na neki način je vrlo nešto pametan i sad će on osobi savjetovati, ok, ti radi to, to i to. Mi u coachingu gledamo osobu, odnosno klijenta, kao eksperta. Dakle, on je ekspert i on zna u sebi šta mu sve treba. A life coach je ekspert koji ga vodi kroz taj proces upoznavanja samog sebe i otkrivanja tih resursa u samome sebi. Može li se to reći da ste vi životni trener? Ili jednostavno moramo koristiti taj termin life coach? Pa to je jedan od naziva. Mm-hmm. Ja ne patim od tih etiketa, tako da u biti koristim naziv life coach. Eto, nekako je to najbliže. Mm-hmm. A sad i postoji naziv i životni trener, postoji naziv i life management. U SAD-u se često i koristi holistic coaching. Sad sve to ovisi. To je dosta neka nova profesija. A čini li vam se to da je u posljednje vrijeme to izuzetno popularno? Da je to jednostavno kao nekako hit zanimanje? Pa, piše po novinama da je. Uh-huh. Sad, piše po novinama da je. Na zapadu definitivno jest. Uh-huh. Tu u Hrvatskoj rekao bih da ide prema tome. Rekao bih da ide prema tome i mislim da je to hit počinje prije svega jer u biti life coaching se bavi sa mentalno zdravim ljudima. Mm-hmm. I današnji način života i ritam življenja i sofisticiranost praktički života uspoređujući s nekoliko desetaka godina unazad u biti zahtijeva i traži nekog suradnika koji će osobi polako obratiti pozornost na neke stvari, usmjeriti ga prema samome sebi, jer u biti reklame, marketing, svakodnevni život, svakodnevne obaveze toliko odlače našu pozornost da se svi mi često ponekad izgubimo i izgubimo kontakt sa samim sobom, jel? Koji je u biti najvažniji odnos kojeg možemo imati, odnos sa samim sobom, jer taj odnos uvjetuje kako ćemo praktički sve drugo doživljavati. Što je po vama najveća sreća za čovjeka? Jel ljudi kad vam se obraćaju, je li možda žele novac, ljubav? Što za njih je zapravo sreća? Pa moram priznati da 90% klijenata dođe s jednim pitanjem, a nakon kratkog propitivanja ili nakon nekoliko termina shvate u biti da su željeli nešto drugo. Mm-hmm. Tako da
Kako to objašnjavate? Pa objašnjavam to tako jer praktički mi živimo u društvu gdje se na neki način sve etiketira i kategorizira. Mi smo odgajani svi da moramo težiti određenim standardima, pod navodnike uspjeha, i nekako smo nesvjesno krenuli prema tome. To nam je bio kriterij u biti sreće. I sad neki su uspjeli doći do ostvarenja nekog standarda koje društvo priznaje, ajmo reći, kao uspjeh. Neki nisu, ali u biti čak i oni koji su došli pokazalo se da to samo po sebi u biti nije jamstvo za sretan i ispunjen život. Mm-hmm. Tako da jednostavno ljudi su na neki način prisiljeni, neko više, neko manje, zaviriti malo u sebe i pitati sam sebe, ok, sad sam tu di jesam, imam ispred sebe toliko vremena, šta sad da napravim sa svojim životom? Jer? I često se onda uglavnom okrenu knjigama na temu osobnog i duhovnog razvoja i onda odluče u kojem smjeru će ići, ako uopće odluče da žele ići u tom smjeru dalje. A na koji način ih tipa savjetujete kako da dođu do nekog određenog cilja? Možemo li mi, zahvaljujući isključivo našoj volji, doći do nekog određenog cilja? Ili nam treba nekakva stručna pomoć? Pa ovako, stručna pomoć definitivno nam treba, ali naravno ne isključivo u obliku life coachinga. Dakle, na tržištu postoji mnogo knjiga, i to vrlo kvalitetnih knjiga, koje nam mogu biti od velike pomoći pri ostvarenju određenih ciljeva i stila života. Naravno, s life coaching je to sve brže i bolje ide, jer ipak knjiga je napisana za masu, za prosječan profil čovjeka. Life coaching je jedan na jedan uglavnom susret i u biti to se sve puno brže odvija, pitanja, protupitanja, analiza, protoanaliza i tako dalje. Tako da s life coachingom to sve skupa ide brže, ali sreća, snaga, volje i te tematike, prvo praktički osoba mora odlučiti da želi nešto napraviti sa svojim životom. Nakon što osoba odluči da to želi, uglavnom nastupa jedan proces gdje osoba počinje polako preispitivati sve postavke koje ima o sreći, životu, uspjehu. I nakon toga počinje u biti proces kojeg ja nekako volim nazvati life coaching procesom, jer tek tad se počinje u biti događati stvari. Jer gledajte, ako ja sad mislim da nešto znam i gledam na život na takav način, a nemam u svojoj stvarnosti to što bi želio iskusiti, znači da nešto radim krivo, da nešto gledam krivo. Ne u smislu neke osude, sad ti si kriv za nešto, nego jednostavno znači da ne znam, jel tako? Znači sad treba pronaći nešto što funkcionira. Ako to ne funkcionira, treba naći što funkcionira. E sad, sreća je možda širok pojam, i u biti uglavnom ljudi rijetko kada dođu, ok, ja želim biti sretan. Ljudi uglavnom žele neke ciljeve, žele neke promjene u određenim aspektima života i onda od toga uglavnom krene sve. A dođu li tipa sretni ljudi koji žele biti još sretniji? Jer mi smo poznati po tome da želimo uvijek još više i više i od tog više. Pa dođu i takvi. Dođu i takvi, jer ja isto osobno vjerujem da nema granice, da nema granice razini sreće koju smo mi sposobni iskusiti, i definitivno postoji i takav broj ljudi. Naravno, takvi ljudi su u velikoj, velikoj manjini. Mali je postotak takvih. A na koji način uopće probudite njihov entuzijazam da se pokrenu, da nešto učine? Pa u biti postoji nekoliko life coaching modela i sad nekako kroz praksu ja volim koristiti kombinaciju od njih nekoliko. Ali eto, kao što sam već na početku emisije rekao, osnovno polazište coachinga je da mi u sebi imamo sve resurse koji su nam potrebni za stvoriti sretan i ispunjen život. Isto tako, jedna od temeljnih postavki... Znači, vi hoćete reći da mi svi na ovom svijetu možemo biti sretni i zadovoljni svojim životom? Teoretski možemo. Teoretski možemo, naravno. Teoretski možemo. Ali pitanje je samo koliko će osoba aktivno raditi na tome. To je potencijal. Mi svi imamo u sebi neograničenu sreću. Ali kako netko tko se rodio negdje tipa u Africi, on je samo svojim mjestom rođenja obilježen za cijeli život i možda nema nekakve mogućnosti koje imamo mi tu. Pa gledajte, mi kad smo živjeli recimo u bivšoj Jugoslaviji, nama se često činilo da nam je imati moderni auto, bili bi sretni i ne bi nam bilo kraj, jel tako? Kad smo vozili stojadine, jugiće, fiće, peglice i tako dalje. Činilo nam se da nam je imati neki, ne znam, Volkswagen Jetu ili nešto, ne bi nam bilo kraja. Sad smo praktički to sve skupa dobili, sad to sve shvaćamo zdravo za gotovo i praktički hoćemo nešto drugo, jel? Tako da ljudi često spominju te primitivne narode u smislu kako oni mogu biti sretni. Meni se nekako čini, s obzirom da je meni antropologija jedna velika ovako strast, iako se s time ne bavim, ali volim čitati
antropološka djela. Čini mi se da su ti narodi takvi u biti i sretniji od nas na zapadu. Pa sigurno, zato što znaju cijeniti neke stvari koje mi ne znamo. Tako je, imaju drukčija očekivanja, povezaniji su s prirodom. Naravno, trebalo bi to sve ispitati i istražiti malo detaljnije i teško je dati neki globalni odgovor na sve to skupa. Ali u biti, to u biti samo po sebi nije garancija da ako smo rođeni na zapadu, da ćemo biti sretni i zadovoljni od nekog koji je rođen u nekoj primitivnoj zajednici. Jer sreća nema veze s tim šta mi imamo, ona je više povezana s onim što mi jesmo i ona je prije svega pitanje naše perspektive i naše svijesti. Ali nažalost mi moramo od nečeg živjeti, jel tako, i nešto moramo raditi. Tako je. Ali to nam isto pruža sreću, jer čovjek kada ne radi je nesretan. Tako je, mi moramo nešto raditi i živjeti. E sad, kao što sam rekao, da je sreća pitanje perspektive, jel? I svijesti naše. Mi moramo nešto raditi. Recimo to pod navodnike, u biti da moramo. Jel tako? Sad je pitanje da li ćemo mi polako sebe dovesti do toga da u biti radimo to što volimo i to bi radili neovisno o tome hoće nas neko platiti ili ne. Ili ćemo mi praktički raditi to što moramo i to će nam biti na neki način vrsta robije koju ćemo sami sebi stvoriti. Tako da u biti pitanje je uvijek naše perspektive i želje, odnosno voljnosti, koliko mi želimo zaista raditi na sebi, na svojem osobnom i duhovnom razvoju. A može li se reći da su Hrvati sretan narod? Znate šta, ja zaista to ne znam. Ja gledam dosta individualno. U Hrvatskoj ima sretnih ljudi, ima nesretnih, ima koji su umjereno sretni, ima i koji su umjereno nesretni. Tako da praktički ne znam, ne vidim smisao tih statistika koje se po novinama rade, ono u smislu koji se narodi najviše seksaju, koji su narodi najsretniji, koji narodi najviše piju vina. Kad je u pitanju sreća, to je zaista teško procijeniti. Jer puno je tu faktora koji ovise, o kojima ovisi nešto. I u biti, kako mjeriti ko uopće sretan? To je nešto što mi znamo u sebi. To ne zna niko drugi. Mi možemo se zavaravati, mi možemo zavaravati druge da smo sretni, biti nasmijani ovako i onako, ali to ne znači da smo mi stvarno sretni u sebi. Je li vam se ikad dogodilo da možda niste nekad dobro procijenili u poslu? Tipa u nekom individualnom razgovoru sa korisnikom, da ste mislili da je sretan, a da je zapravo izuzetno nesiguran i tužan u sebi? Pa slušajte, ja sebe ostavljam uvijek slobodnog prostora za to da ću krivo procijeniti i u biti ustručavam se u biti uopće procjenjivati jer nekako svaka procjena mi stvara na neku vrstu suda o osobi, etikete. I to nije dobro za coaching proces. Dakle, coach bi trebao biti u biti poput ogledala te osobe. Jer nisam bitan ja, nije bitna moja pamet i neko moje znanje, u pitanju je osoba. I sad, što više ja osobu definiram u samom startu, to dajem toj osobi manje mogućnosti da ostvari uspjeh koji želi s coachingom. Tako da u biti jedan važan aspekt coachinga je biti vrlo, vrlo neutralan, ne prosuđivati, više osjećati, slušati osobu, a ne pokušavati odmah definirati ok, vidi ovaj nema pojma, ili ovaj je super ili ovaj nije. Jer u životu svakog od nas često se zna nekad dogoditi da nešto što mislimo da će nam ići brzo, na kraju se razvuče u nedogled, a nešto što nismo ni sanjali da će se dogoditi brzo, se dogodi brzo. Isto tako i s osobama. Nekima u početku teže ide, rekao bih da su tvrđi, da to jako teško ide, onda odjedanput se dogodi preokret. Dok neki djeluju dosta laki, misliš da će to ići sve jednostavno, ali vidiš da je to konstantno se ponavlja taj neki program iz kojeg je teško izvući osobu. Tako da u biti, ja se uvijek suzdržavam donošenja, barem suzdržavam se koliko mogu, donošenja bilo kakvih prosuđivanja te osobe. Je li vam se dogodilo tipa da vas je razgovor s nekom osobom koja nema veze s life coachingom izuzetno dojmio? Naravno, pa uvijek. U biti uvijek. Za šta uvijek? Često puta mi se to dogodi. Jer neki ljudi instinktno osjećaju neke stvari i kreću prema stvaranju života kojeg nekako žele iskusiti. Tako da u biti definitivno sam upoznao puno ljudi koji su me oduševili i koji u biti nemaju veze s tom pričom osobnog razvoja, duhovnog razvoja, coachinga, niti su se kad bavili s tim, niti ih se interesira baviti s tim. A koliko su ljudi uopće upoznati s time?
Pa na zapadu i gdje mogu, definitivno. Da, na zapadu jesu, to znamo. A u Hrvatskoj mislim da se počinje polako, mislim da se počinje to, ta struka sve više profilirati. Jedino ljudi to dosta, još bih rekao, mijenjaju, odnosno miješaju sa psihoterapijom ili mentoringom ili konzultantskim poslom, gdje u biti postoji uvijek odnos podređeni, nadređeni, stručnjak, nestručnjak, pacijent, autoritet. U coachingu je partnerstvo s klijentom. Tako da u biti coaching se razlikuje, eto, kao što smo već rekli, u tome što coach promatra osobu kao eksperta. Dakle, kako ja mogu znati šta vama treba da biste bili sretni? To je nemoguće. Ja vama jedno mogu pomoći da vi otkrijete to u sebi. I koliko ste tipa do sada uspjeli riješiti takvih nekakvih slučajeva? Pa slušajte, s nekima ide brže, jednostavnije, s nekima ide malo sporije. Teško je to ovako sada reći. Teško je to sada reći, ali rekao bih da sam zadovoljan s rezultatima, jer uglavnom ljudi koji se javljaju su upoznati s tim što to znači. Imaju neko predznanje. Znači, čitaju knjige na tu temu i nešto slično i automatski je s takvim profilom ljudi lakše raditi. Jer on već ima neke osnove. Gospodine Tomić, idemo na kratak predah. Vraćamo se odmah, dragi gledatelji.